Lijep pozdrav poštovani gledatelji, pratite vijesti mreže TV Split. Grad Kaštela je među prvim gradovima u Hrvatskoj koji je već isplatio potpore poduzetnicima s kaštelanskog područja, čije je poslovanje ugroženo uslijed pandemije koronavirusa. Za pomoć više od 400 poslovnih subjekata iz proračuna je izdvojeno više od 1 200 000 kuna. Sukladno javnom pozivu za podnošenje zahtjeva za dodjelu potpora poslovnim subjektima temeljem odluka o dodjeli bespovratnih financijskih sredstava namijenjenih ublažavanju posljedica izazvanih pandemijom koronavirusa, gotovo 500 gospodarstvenika s kaštelanskog područja podnijelo je zahtjev za isplatom jednokratne pomoći. Evo, uplata je već izvršena, doista smo se potrudili to u što kraćem roku napraviti, ipak da pomognemo našim poduzetnicima s obzirom na ovu situaciju oko korone. Prijavilo se njih 500-tinjak, mogu reći da je većina ispunila uvjete, njih 460 je ispunilo uvjete, dakle isplata je bila 1000 kuna po zaposleniku, tako da, a maksimum je bio 10.000 kuna, tako da evo, neko je dobio 1000, neko 10.000, ovisno o zaposleniku. Grad je nešto manje od 1 300 000 kuna izdvojio za tu mjeru i evo, nadam se da će ipak našim obrtnicima, poduzetnicima to biti od kakve takve koristi. Svjesni smo činjenice da je našim poduzetnicima u ovom trenutku neophodan poticaj kako bi nastavili s poslovanjem. Nadam se da će posljedice krize prebroditi bez većih teškoća i nastaviti s gospodarskim aktivnostima na području našeg grada, ističe gradonačelnik Denis Ivanović. No, iako je riječ o jednokratnoj novčanoj pomoći, ističe gradonačelnik, nije isključeno da grad ponovno raspiše jednak natječaj, bude li potrebno. Događati kroz ljetnu sezonu, kako će se odvijati turizam, pa i samo stanje proračuna grada, pa možda opet s jeseni ako budu, ne daj Bože, potrebne neke pomoći, sigurno ćemo opet izdvojiti nešto za njih. Dodijeljena sredstva namijenjena su podmirenju tekućih troškova kao i za kupnju sredstava za zaštitu i dezinfekciju. Prijave su se razmatrale prema redoslijedu podnesenih potpunih prijava, a tako se obavljala isplata financijskih sredstava na račun podnositelja prijava. Kaštela su u prošloj godini stekla titulu drugog najmlađeg grada u Hrvatskoj, zato su, kaže gradonačelnik, zaslužne i pronatalitetne mjere koje se provode. One se bez obzira na krizu i nešto lošije punjenje proračuna u prvoj polovici ove godine neće mijenjati. Imamo takozvanu porodiljnu naknadu za svako treće iduće dijete po 500 kuna mjesečno, za rođenje prvog djeteta 1000 kuna, drugo dijete 2000, treće je 3000 i onda su svi ovi četvrto i svako veće 5000 kuna po djetetu. Nismo tu ništa dirali, želimo zadržati normalno taj standard. Evo, prošle godine smo bili visoko na ljestvici, drugi u Hrvatskoj po pitanju prirasta, tako da sigurno da ćemo se i dalje truditi da ipak bude što više rođenih. I u idućoj školskoj godini grad će pomoći roditeljima svih osnovnoškolaca u nabavci školskih udžbenika. To smo dakle prošle godine isto nekih, čini mi se, 1 000 000 kuna, možda malo više izdvojili za radne bilježnice, to ćemo napraviti i ove godine. Poručuje to kaštelanski gradonačelnik Denis Ivanović. Odlukom Nacionalnog stožera civilne zaštite putnici u javnom prijevozu obvezni su koristiti medicinske maske ili maske za lice tijekom putovanja. Odluka je, čini se, pomalo zbunila putnike u pomorskom prometu koji su mislili kako se ona odnosi samo na cestovni promet. Potvrdili su nam iz Nacionalne brodarske kuće koja od danas uvela i dodatne brodske linije na relaciji Split-Supetar-Split. Bez šušura i gužve uobičajenih za posljednji lipanjski vikend proteklo je jutro u splitskoj trajektnoj luci. Malobrojni putnici, uglavnom domaći, od danas se prema otocima voze uz obvezno nošenje zaštitne maske. Čini se, za njih to ne predstavlja veći problem. Mislim da je to u redu, jer se zaštićujemo sebe i druge. Jer niko ne zna s ovim ko je bolestan, ko ne, ja mislim da je to sasvim u redu. Će li biti problem 2 do 3 sata držati masku? Neugodno je. Neugodno, pogotovo ko ima problema sa disanjem, pogotovo ove platnene i sve neugodno je, onda malo spustiš, malo vratiš, ali u kontaktu sa drugima mislim da je to sasvim u redu. Je, ja smatram da je u redu. Hoće li biti problem, ne znam, putovanje traje 2 sata držati masku na licu? Nije, zato što je klimatizirano unutra i meni osobno ne smeta. Skroz u redu. Trebalo bi se nositi stalno maske i trebalo bi ljudi malo misli više o sebi i o drugima. Nezgodno držati masku 2-3. Naravno, na ovoj temperaturi sa još maskom.
mi koji imamo malo viška kila, nama je to ogroman problem. Obavezno. Bez toga nema. Ja ne bih nigdje nikoga pustila. Je li vas strah da ćete se na brodu zaraziti? Pa mislim da neću, s obzirom da ima masku i ima ovu za sterilizirat ruke i tako. No, odluka nacionalnog stožera zbunila je putnike u trajektnoj luci, kazuje voditeljica Jadrolinijine agencije u Splitu. Neki od njih mislili su kako se ona odnosi samo na cestovni promet. Što se toga tiče, ja naravno odlukom nacionalnog stožera Republike Hrvatske, javni obalni prijevoz također je uključen u tu odredbu, tako da svi brodari moraju poštovati da nam putnici i naravno zaposlenici imaju maske. Naravno, jučer je bio prvi dan, bilo je zaista izazovno, ali trudimo se maksimalno. Mnogo je putnika i mislim da se samo odnosi na autobus i to, ali evo, svakako tu je uključen naravno i trajekti i katamarani, tako da koristimo maksimalno sve kanale komunikacije od prodanog osoblja kada prodajemo kartu do razglasa pre svaki polazak gdje obavještavamo putnike da moraju imati masku prilikom ulaska na trajekt. Iz Jadrolinije kažu kako su svjesni da je odluka stožera možda zbunila građane, no još jednom apeliraju na pridržavanje propisanih odluka. Sigurno će proći tu i tamo još koji možda dan dok svi nekako se, ajmo reći, sve to prihvatimo, ali dajemo maksimalno sve od sebe i evo danas je još puno, puno bolje nego jučer, iako su zaista putnici nam bili, većina putnika je zaista imala maske, tako da evo, trudimo se maksimalno i moramo ovo izdržati svi zajedno, biti odgovorni svi za sebe i za druge, pogotovo da našim posadama pomognemo da nemamo nikakvih problema prilikom ukrcaja, da to jednostavno odradimo i da budemo mirni što se toga tiče. A od danas Jadrolinija je uvela još jednu novost u svom plovidbenom redu. Nacionalni brodar pojačao je polaske na najfrekventnijoj srednjodalmatinskoj liniji Split-Supetar-Split. Pa do sad znači smo ih imali 9 iz Splita i iz Supetra. Od danas krećemo sa 12 linija. Možemo reći da smo krenili sa sezonskim redom plovidbe što se Supetra tiče, a on nam je i je zaista najfrekventnija linija što se tiče općenito stanja u kojem se nalazimo. Prvi trajekt iz Splitske luke za Supetarsku isplovljava već ranom zorom. Znači, iz Splita za Supetar nam je u 5.15 prva, posljednja u 23.59. Što se tiče polazaka iz Supetra, prva nam jutro u 5, posljednja u 22.45. Reakcija je to na povećan broj putnika u luci nakon postupne normalizacije života uslijed pandemije koronavirusa. Jadrolinija prati konstantno stanje zajedno sa Agencijom za obalni linijski promet i sukladno tome praćenju stanja, praćenju polako i povećavanju pomalo i prometa i potreba naših otočana i ljudi koji i rade, naravno i turista koji nam polako pristižu, reakcija je tu. Ivulić napominje kako su na snazi još uvijek izvan sezonske cijene putnih karata. One su za sad na zimskoj tarifi, tako da je to zaista izazvalo veliko zadovoljstvo, pogotovo naših otočana što se tiče njihovih gostiju i svega ostalog. Osim katamaranskih linija koje nam tu prove prema sezonskom redu plovidbe, pa su tu i cijene sezonske, ali našim otočanima cijelogodišnje cijene su iste njihova tarifa. Iako se brodski promet normalizirao, nažalost još uvijek broj putnika i vozila koji u ljetnim mjesecima prolaze kroz splitsku trajektnu luku nije ni približno na razini ranijih godina. Pa najveći intenzitet prometa je na ovim prvim jutarnjim, znači evo do jučer na ovaj prvi jutarnji u 6.15 često bi nam se dogodilo da bi vozila ostajalo gdje bi onda reagirali sa izvarenom linijom oko 7.45. Sad su nam ovo konstantne linije, tu će se malo rasteretiti promet. Što se tiče drugih otoka, isto ti prvi jutarnji što u 6 prema Starigradu, u 8.30 prema Starigradu, prvi jutarnji prema Visu. Tako da na te prve jutarnje zaista bude malo pojačan promet, ali naravno daleko je to od onoga što smo navikli, ali svakako možemo reći da ima polako malo, ajmo reći, šušur nam je tu. Kažu to iz Nacionalne brodarske kuće. Danas je Međunarodni dan borbe protiv zlouporaba droga. Cilj obilježavanja ovog dana je upozoravanje svjetske javnosti na sve rastući problem zlouporaba droga, ali i pozvati sve na aktivno uključenje u borbi protiv jednog od vodećih svjetskih problema.
1987. godine kao izraz svoje odlučnosti u jačanju djelovanja i suradnje u izgradnji društva bez droga, Generalna skupština Ujedinjenih naroda proglasila je 26. lipnja Međunarodnim danom borbe protiv zlouporabe droga i nezakonitog prometa drogama. Međunarodni dan borbe protiv ovisnosti svakako je prilika kojom se pokušava javnosti prikazati u stvari koliko je ta pojava prisutna i koliko je opasna, isto tako dati informacije da oni koji imaju takve probleme, da se mogu, kome se mogu obratiti i na koji način se nosi sa takvom problematikom. U Europi se zadnjih 5 do 10 godina bilježi porast potrošnje na droge za 30 milijardi eura godišnje i porast proizvodnje za 30 do 35%. Droga broj 1 je kanabis, odnosno hašiš, a iza njega kokain. Veliki problem su i heroin, od kojeg je zbog predoziranja lani u državama Europske unije umrlo 9500 ljudi, te sintetske droge. Hrvatska je još uvijek ispod EU prosjeka po konzumaciji droga. Godinama ulaže u prevenciju i liječenje ovisnosti, no treba se pripremiti na dolazak novih droga, kojih je samo lani otkriveno 55, kao i na veću dostupnost kokaina. Pitanje je koliko su droge dostupne, odnosno raširene na području Dalmacije. Pa dosta je rašireno, nekada je Split bio grad slučaj vezano za heroinske ovisnike. Danas je takva tendencija ne samo u Splitu, a i okolici, nego u Europi, da praktički droge ima na sve strane, počevši ono sa travom. Nekada su ljudi eksperimentirali sa alkohol, inicijacija u svijet odraslih ljudi, pa prvo piće, prvo pivo, zapali cigaru, danas je to trava, pa bomboni, pa ovo, pa ono. A znači, to je prisutno i to je dosta prisutno. Sad, ne postanu svi ovisnici, znači svi prođu, to su nekakve razvojne faze u životu. Ljudi probaju ovo i ono, samo ne postanu svi ovisnici. Međutim, oni koji ipak postanu ovisnici najčešće pomoć pretraže preko posrednika, a nerijetko su i nagovoreni na samo liječenje. Prvi kontakt se uspostavlja posredstvom ili samoga sustava, centara za socijalnu skrb, a sudova za mladež, prekršajnih i tako dalje, ali postoje oni slučaje gdje to ide putem inicijative obitelji. A tada se znači mogu prijaviti u različite programe koje nude različiti pružatelji usluga, između ostaloga i Liga za prevenciju ovisnosti. Program liječenja sastoji se od više faza. Programi se tiču samoga informiranja, znači slušanja o stvari o čemu se radi, definiranja koje su potrebe i onda pronalaženje adekvatnih tretmana, odnosno intervencija koje mogu u svakom specifičnom slučaju pomoći. Najvažnija stavka u samom liječenju ovisnika je njegova motivacija, koja je i ključni faktor u ozdravljanju. Teško je govoriti o brojima, ja i ne volim govoriti o brojima, ali činjenica je da se abstinencija može uspostaviti onda kada ovisnost je već prisutna, da se ona može i održavati, samo je potrebno, a naravno uz motivaciju i volju, znati u stvari postaviti ciljeve u životu i imati na neki način podršku sa strane. Jer sama bolest, a to je ovisnost, je bolest kronična, recidivirajuća bolest mozga, a govori da je podrška potrebna i razumijevanje okoline praktički za cijeli život. Imamo pozitivni primjera gdje su se ljudi dobro nosili sa takvim stanjem i danas funkcioniraju na takvoj razini da netko ne bi niti primijetio niti da ikad neko imao takav problem. Tako da postoje pozitivni primjeri, a naravno tamo gdje je izostane adekvatna intervencija u smislu da je manjak motivacije i da se naprave promjene, tamo su recidivi učestali. Osim već spomenutih droga, tu su alkohol i kocka. Ovisi, da li je u pitanju alkohol, da li je to kocka, da li je to ovisnost o opijatima ili nekim drugim drogama, uglavnom potrebno je pronaći nekakve druge strategije i nekakve druge interese da bi čovjek se sa jednog područja prefokusirao na neko drugo područje. Ukoliko je vama ili nekom bliskom potrebna pomoć za prestanak konzumiranja droga, možete se obratiti Ligi za prevenciju ovisnosti, koja na tom području djeluje već 20 godina.
Kazališni festival zavidno bogate tradicije Splitsko ljeto unatoč svim nepredviđenim zaprekama u svom 66. izdanju nudi čak 5 premijernih naslova u vlastitoj produkciji. Birane reprizne i gostujuće operne, dramske i predstave plesnog teatra. Od toga je jednu praizvedbu domaćeg dramskog teksta, koncerte vrhunskih glazbenika u žanrovskom rasponu, od klasike preko folk glazbe u osuvremljenom izdanju, ali i world musica, do džeza i autorske glazbe koja svojim kvalitetom nadilazi žanrovske podjele. Biće tu izložbe i projekcija novih filmskih naslova. 66. Splitsko ljeto s nastupima umjetnika iz mediteranskog kulturnog kruga i naslovima mediteranske tematike odvijat će se u duhu i ozračju te koljevke naše civilizacije u čijem se samom središtu ugnjezdio Split. Najavio je tako program ovogodišnjeg Splitskog ljeta intendant Splitskog HNK Srećko Šestan. Biti će manje publike zbog mjera nacionalnog stožara, ali se ipak očekuje da će sva gledališta biti puna. I to sam siguran da će biti puna. S obzirom da ćemo morati poštivati ove epidemiološke uvjete, svakodnevno mjerimo, kombiniramo kako napraviti dobar raspored gledališta na Peristilu, na Sustipanu, u Kaštilcu i sad po novom jelo u dvorištu Sjemeništa. U dvorištu Sjemeništa. Ovaj program koji smo sastavili, on se bazira prvenstveno na velikoj većini hrvatskih umjetnika. Nemojmo zaboraviti da ona preporuka koju je kazala ministrica da bi htjela da se angažira što je moguće više, mi imamo preko 100 umjetnika iz Splita koji su izvan kazališta, nisu zaposleni u kazalištu, ali žive od rada u kazalištu kao samostalni umjetnici. Tu prvenstveno mislim i na popunu orkestra i na popunu zbora i naravno na naš balet. Pred program Splitskog ljeta, najavljen još u prosincu prošle godine, morao je biti promijenjen. Ali unatoč tome, program jamči 32 festivalska dana ispunjena vrhunskim umjetničkim užitkom. Oslonac programa biti će na mladim umjetnicima, a biti će tu i gostovanja. Naravno da smo htjeli sačuvati barem onaj minimalni kontakt s našim suradnicima iz inozemstva i ovim putem bi se posebno zahvalio talijanskoj vladi i talijanskom institutu koji će nam pokloniti jedan prekrasan baletni program koji će se izvesti na Sustipanu, a naravno riječ je o predstavi koja je posvećena velikom filmskom umjetniku Felliniju. Dakle, kompletan njihov boravak, dolazak i sve snosi talijanska vlada u suradnji sa talijanskim institutom. I ove godine predstave će se održati na dobro nam znanim ambijentalnim lokacijama Peristila, Meštrovićeva Kaštilca, Sustipana, dvorišta HNK Split, ljetnog kina Bačmice, Vrličke česme te klaustra crkve Svetog Frane. I ovaj program nosi slogan Osjeti, okusi i ukusi Mediterana. Naravno da svaka ta riječ ima svoju dvosložnost u samom tumačenju. To je dakle moto ovogodišnjeg Splitskog ljeta, optimističan, dobar, nadam se da nas neće poremetiti pogoršanje epidemiološko, ali sam siguran da će svi umjetnici baš zbog toga dati još jedan veći doprinos. Ovim putem se zahvaljujem svima vama koji ćete nas pratiti. Barem dan ranije će karte biti u prodaji nego što je bilo prošle godine. U slučaju pogoršanja epidemiološke situacije, Splitski HNK ima i alternativni program za svaki dan. Ovaj suženi, reducirani program neće biti ništa manje kvalitetan nego da je Splitsko ljeto bilo u svom normalnom obliku. Vidjet ćete i sami, recimo na Sustipanu, najvjerojatnije nećemo graditi tribine, bit će parterno gledalište, ali evo jedan mali kuriozitet, nabavili smo dovoljan broj, što bi mi u Dalmaciji rekli, štramaca, a inače se kaže luftića, dakle, za 2 osobe, neki 100 komada, tako da osim oni koji budu zainteresirani sjediti na skupljenim stolicama, po jeftinijim ulaznicama će moći sjediti fino na travi, na peristilu, na luptićima po dvoje, neka im bude lijepa i ugodna večer, na Sustipanu.
pardon, ispričavam se, na Sustipanu. Uz operni, dramski i baletni ansambl Hrvatskog narodnog kazališta na 66. Splitskom ljetu nastupit će brojni domaći i gostujući glazbenici i plesni umjetnici kao što su ansambl Lado, Ramon Vargas, Nemanja Bogunović, Terezija Kusanović, Daniel Cardozo, The Croatian Pink Floyd Show, te vrhunski autori i izvođači takozvane popularne umjetničke glazbe kao što su Zoran Predin i Vlatko Stefanovski. A po završetku festivala, po prvi put u takozvanom post-festum programu, nastupit će Mostar, Sevdah Reunion i Massimo. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas u vijestima Mreže TV Split. Slijedi i vremenska prognoza. Kroz sutrašnja događanja vodi vas naš Mario Vukašin. Vama hvala na pozornosti i ostanite dalje uz naš program.